građanima Republike Hrvatske, Dan državnosti. 30. svibnja 1990. godine je datum koji mnogi još pamte do onih zadnjih detalja na koji način je konstruiran u prvi puta višestranački Hrvatski sabor i što je od tog datuma se dalje događalo u Republici Hrvatskoj, na koji način je isto tako vraćena hrvatska sloboda, svaki pedalj hrvatskog teritorija, što je značilo hrvatska vojska u tom momentu, hrvatski branitelji. I danas, iako oni imaju svoju resornu kuću, resornog ministra Ministarstva hrvatskih branitelja, isto tako oni izražavaju želju, potrebu za saznanjima, informacijama na koji način se razvija hrvatska vojska, što će se modernizirati, što će se opremiti. Isto tako stavlja se u fokus hrvatski vojnik upravo kao najključ, ključ na čemu je stvorena hrvatska vojska u onim najtežim momentima stvaranja hrvatske države, kada znamo da je neprijatelj bio brojniji, tehnički opremljeniji, ali upravo taj hrvatski čovjek, hrvatski vojnik je bio nukleus cijele priče.